samo crven, bijeli, plavi. Evo, drage moje Petrinjke i Petrinjci, svima vama koji ste u Petrinji, koji ste širom svijeta, želim sretno i blagoslovljeno Lovrenčevo, a sve ostale pozivam da nam se danas pridruže na naš dan grada, kada je i u samom parku izložena cijela naša kulturna baština, naši OPG-ovci, naše nasljeđe i sve ono što možete koristiti ovdje u Petrinji. Imamo razne ustanove koje možete obići, muzeje, kafiće, pa stoga pozivam vas kako danas, tako i u buduće da dođete i upoznate Petrinju. Ognjeve stara majka stavu granala, a ni se steje sine momke varala. Ognjeve stara majka stavu granala, a ni se steje sine momke varala. Ja sam Jasna Bokan, izrađujem ove cvjetove od drveta i od neobojanih strugotina zapravo. Za taj cvijet imam i dizajn industrijski, radim već 125 godina i dakle radim suvenirčiće različite od toga. U Petrinji sam već nekoliko godina i uvijek mi je tu jako lijepo. Par godina prije potresa, evo i sad, i drago mi je da je ovako veliki odaziv svih izlagača i posjetitelja. Ovdje je uvijek jako lijepo. Licita Rulola, dolazimo iz Siska. U Petrinji izlažemo već dugi niz godina i to nam je jedna od najdražih fešti koja postoji u Hrvatskoj. Ja sam Štefica Matezović, imam domaću radinost Moj način i bavim se izradom predmeta u dekupaž, tehnici, mix medija i transferu. To su sve unikatni predmeti. Ovdje sam tradicionalno u Petrinji na Lovrenčevu. Vidim po broju posjetitelja da svake godine sve više ljudi dolazi u Petrinju, ne samo Petrinjaca nego i gostiju koji dolaze na tradicionalnu manifestaciju. I program je vrlo bogat, raznolik za sve uzraste, od male djece do nas odraslih i stvarno za svačiji ukus ima svašta, evo. I za svačiji džep, ajmo reći. Domaća radinost Milan Sarač, moji radovi, pirografija, vaze od stakla, od ove godine novo, sublimacija, šalice, radovi za smirenje. Lovrenčevo kao Lovrenčevo, dan kad se obitelj okupljaju.
svi dođu u Petrinju, lijep je program, jedan lijepi događaj koji moraju svi vidjeti. Da će ovo biti večeras posebna večer, da ste naučili sve pisme i da ćemo pivat na najjače. Jel može? Petrinja! Ja sam ti! Tvome srcu! A bila na planomeni još po sebi tvoje prste osjećam. Ja sam ti bila pritisak što se sija obmana i kopija što se nosi da se vidi kopija kivija. Priznaj da sam ja sve ujedno žena majka molim. Žena